Danas je rat Vladimir došao po mene. Spakirao sam se i odletili smo svemirskim brodom. Nakon nekoliko sati smo sletjeli na čudnovati planet. Ja sam šetao gradom i razgledavao. Vidio sam macokrafnu, skulpturu osjećaja i ogromni burger kojeg sam pojeo. Sreo sam svemirca. Odlično zna žonglirati. Zove se Mirko. Mirko, svemirko. Dao sam mu banane, a on meni sladoled. I jedan selfie za kraj. Ovo putovanje je bila prekrasna pustolovina.